Povodom dana mjesne zajednice Banatsko Karađorđevo, Udruženje žena Vidovdan organizovalo je takmičenje u pripremanju pogača. Učestvovalo je 12 udruženja iz Zrenjanina, Aleksandrova, Žitišta, Međe, Torde, Hetina, Srpske Crnje, Novih Kozaraca, Banatskog velikog sela, Orlovata, Araca, Banatskog Karađorđeva sa 26 pogača. Žiri u sastavu Mira Vuković, predsjednica, Mirjana Lazar i jelana Miladinović, sve tri diplomirani tehnolozi, odlučile su da je najbolju i najukusniju u Pogaču umesila Ljubica Filipović iz Zrenjanina, drugo mesto je pripalo Danici Katic iz Žitišta, a treće Mariji Kerćanski iz Zrenjanina. Dodeljene su i dve specijalne nagrade za najlepšu i najukusniju slanu u Pogaču, nagrađena je Ljuba Samolov iz Aleksandrova, a Verica Škundrić iz Banatskog karađorđeva je pohvaljena za slanu u Pogaču sa čvarcima. Nakon proglašenja pobednica najavljeno je druženje u sali mesne zajednice uz muziku i tombolu i posloženje koje su pripremile članice Vidovdana.